će se poraviti i bit će to ti. Hvala ti puno, prijatelju. Da, brzo će se poraviti i bit ćeš moj gost. Nekim dobru utakmicu ovdje u Leipzig ili to ti. Hvala ti puno, prijatelju. Da, brzo će se poraviti i bit ćeš moj gost. Nekim dobru utakmicu ovdje u Leipzig ili bilo gdje sa jednim. Ok, može, prijatelju. Šaljete puno pozdrava. To ti.